U Maksimirskoj 128 ruku na srce u konačnici ipak imaju sreće, ako se to za ovu priču može kazati. Naime, u danima kada su zbog seniora brojnim plavim zaljubljenicima sjede vlasi zauzele primat na glavi zbog neuvjerljivih izvedbi, bogme, mlađi uzrasti za sada osmijehe na lica mame. Posebno može biti zadovoljan direktor škole Ivo Šušak. Nakon kaskanja u kadetskoj juniorskoj konkurenciji u HNL-u, sada su plavi momci lideri tog natjecanja. A šlag na tortu do sadašnjeg dijela sezone za juniore došao je početkom proteklog tjedna. Na prestižnom turniru mladih nogometaša juniori Dinama svladali su Švicar, podsjećamo. U grupnoj fazi plavi su završili na prvom mjestu. Pobjedili su redom Bragu 3-2, West Ham United 3-0, Blue Star 3-0, te remizirali 0-0 protiv Ciriha. Mislim da nije samo moje zadovoljstvo, zadovoljstvo je cijelog kluba. Čak i ovaj doček je dokaz tome, a ovi dečki što su odigrali ovih dva dana, odnosno u pet utakmica protiv zaista jakih protivnika i protivnika koji su po 2-3 godine stariji od njih je bilo na vrlo, vrlo visokom nivou. Najbolja potvrda toga je što su nam organizatori sami rekli da unazad 10 godina nijedna momčad nije izbila. I ovako kad odigraju dečki ovakav turnir, kad vide da su apsolutno ravnopravni, ne samo ravnopravni, nego i dominantniji od njih, naravno da je to jedno veliko samopouzdanje za te dečke i vjera u onaj rad koji mi ovdje kao treneri, kao škola dajemo, a isto tako se pokazuje na već. Pa ja sam jako zadovoljan svojim nastupom i nastupom cijele momčadi. I mislim da smo jako dobro odradili taj turnir. Da smo se jako dobro predstavili. Pa mislim da su bile jake ekipe, ali mislim da smo mi odradili jako dobar posao i da smo zasluženo osvojili taj turnir. Dobio si nagradu za najboljeg vratara. Puno će ti značiti u karijeri, sigurno? Pa sigurno će ostati ko neko lijepo sjećanje. Antonio Marin, definitivno nastavili ovim putem pravilno se razvijati, velika zvijezda našeg nogometa, proglašen je za najboljeg igrača turnira. Pa ništa, jako sam sretan i zadovoljan zbog tog turnira, jako prestižan i ovo, pošto je ovo 80. godišnjica tog turnira. Ponosan sam na svoje dečke, na sebe naravno i to je to. Čast što mi ona dijeli. Čestitke momčadi, glavnom treneru Tomislavu Rukavini i cijelom sudskom stožeru na osvajanju. Za njega ovo prvi pravi opipljivi trofej od kad je došao na čelo uprave. Dakle, cijeli svijet prepoznaje Dinamo omladinsku školu i želimo ustrajati na tome. Radimo i neke reorganizacijske promjene u školi, radimo i kupujemo pravu bazu podataka da bi imali svaki detalj o svakom našem igraču. Kad bude prvi put registriran, treneri nam kažu da se dobro radi u školi i da ćemo uvijek biti taj klub koji stvara. Za ovu generaciju ostalo je još natjecanje posljednjih kola u HNL-u. Za ovu generaciju ostalo je još natjecanje posljednjih rundi u HNL-u, gdje bitku vode sa Splićanima. Ovaj uspjeh sigurno će biti dodatan poguran.